Naši građani puno više shvaćaju važnost parlamentarnih izbora, ali evropski izbori su zapravo izbori na kojima se kroji način na koji ćemo mi živjeti svoje živote. 80% odluka, dakle, koji utječu na naše živote, donosi se upravo u Europskom parlamentu. Hrvatski sabor samo te odluke onda prihvaća kao svojevrsne direktive i zato je jako važno da građani izađu danas na izbore. Na ovim izborima se odlučuje u kojem će smjeru krenuti Europska unija. U smjeru politika koje idu protiv obitelji ili politika koje štite obitelji, obiteljske vrijednosti. Hoćemo li imati nametanje rodne ideologije i woke agende ili ćemo poštivati tradicionalne kršćanske vrijednosti na kojima je zasnovana naša civilizacija i kultura. Taj smjer biramo danas. Danas biramo želimo li Europu otvorenih granica ili Europu u kojoj svaka država štiti svoje granice, u kojoj zaustavlja ilegalne migracije, u kojima štiti sigurnost svojih građana. Isto tako, ovi izbori su važni u kontekstu ratne eskalacije koja prijeti. Ja pozivam građane da i o tome razmisle, hoće li birati one koji huškaju na ratni sukob, tu evropsku oligarhiju i birokrate, ili one koji žele smirivanje ovih tenzija i zaustavljanje rata. Evo, u tom duhu, još jednom, dakle, ovisno o preferencijama građana, njihovom svjetonazoru, vrijednostima, pozivam ih da izađu na izbore i izaberu opciju koja će odgovarati upravo tim vrijednostima. Da vi očekujete rezultat? Pa ja mislim da će biti dobro ako ljudi izađu na izbore, ako stranačka mašinerija ne odradi svoje. Dakle, i zato je važno i zato podsjećam na važnost ovih izbora. Za budućnost Europe i budućnost Hrvatske. Želimo li Europu suverenih nacija ili Europu kao naddržavu u kojoj ti eurobirokrati i europska oligarhija određuje u kojem će se smjeru stvari razvijati. Kakav odaziv očekujete? A ne mogu to znati, evo nisam pratio kakav je odaziv do sada, ali bih volio da ljudi izađu, pa koga god izaberu, ali da izađu na izbore, da iskoriste svoje demokratsko pravo. Zašto je izostala kampanja jačeg tipa? Pa možda nekome to odgovara. Možda to odgovara ovima na vlasti koji imaju svoju stranačku mašineriju. A pitanje je da ljudi u većoj mjeri izađu na izbore, kakav bi rezultat bio. Zato evo apeliram na sve građane, posebno one koji evo cijene ono što radim ja i moja politička opcija, kojima to nešto znači, da izađu na izbor. Hvala.